Nekoliko dana nakon toga vrati se u Kafarnaum, a vijest o njegovu dolasku brzo se pročuje gradom. U kući u kojoj je boravio okupilo se toliko ljudi da više nije bilo mjesta ni za koga, čak ni pred vratima, a on im je propovijedao riječ. U to dođu četvorica noseći uzetog čovjeka na nosilima. Kako nisu mogli kroz mnoštvo doći do Isusa, načine rupu u krovu nad njegovom glavom. Ispuste bolesnika na nosilima ravno pred Isusa. Kad Isus vidje njihovu vjeru, reče bolesniku: Sinko, oprošteni su ti grijesi. Ali neki židovski vjerski vođe koji su ondje sjedili rekoše u sebi: Kako ovaj može tako govoriti? On huli. Tko može opraštati grijehe osim jedinoga Boga? Isus duhom prozre njihove misli pa ih upita: Zašto to smatrate hulom? Što je lakše reći uzetom čovjeku: Grijesi su ti oprošteni, ili ustani, uzmi svoja nosila i idi. Ali znajte da Sin čovječi ima vlast na zemlji opraštati grijehe. Okrene se zatim prema uzetome i reče: Zapovjedam ti, ustani, uzmi nosila i idi kući. Čovjek s mjesta ustane, uzme nosila i iziđe na očigled mnoštvu. Svi su se divili i slavili Boga govoreći: Takvo što nismo vidjeli još nikada. Isus ponovno ode na obalu jezera. Poučavao je mnoštvo koje se okupilo oko njega. Prolazeći tuda, opazi Levija, Alfejeva sina, kako ubire porez, te ga pozove. Pođi sa mnom. Levi ustane i pođe za njim. Dok je Isus poslije bio u kući za stolom, došli su brojni ubirači poreza i grešnici i pridružili se njemu i njegovim učenicima. Mnogo takvih bilo je među onima koji su išli za Isusom. No kad neki pismoznanci i farizeji ugledaju Isusa kako jede s tim ozloglašenim ljudima, kazaše njegovim učenicima: Zašto vaš učitelj jede s ubiračima poreza i drugim grešnicima? Kad je Isus to čuo, reče im: Ne treba liječnik zdravima, nego bolesnima. Nisam došao zvati pravednike, već grešnike. Ivanovi učenici i farizeji povremeno su postili. Jednoga dana neki ljudi dođu Isusu i upitaju ga: Zašto Ivanovi učenici i farizeji poste, a tvoji učenici ne poste? Isus im odgovori: Mogu li uzvanici na svadbenoj večeri postiti dok su sa ženikom? Ne mogu postiti dok je ženik s njima. Ali doći će dani kada će im ugrabiti ženika. Tada će postiti. Nitko ne krpa rupe na staroj odjeći zakrpom od još nesmočena platna. Zakrpa bi se skupila, razvukla tkaninu i napravila još veću rupu. Nitko ne uljeva novo vino u stare mijehove, jer bi se raspuknuli. Vino bi se prolilo, a mijehovi uništili. Novo se vino lijeva u nove mijehove.
Jedne su subote Isus i njegovi učenici prolazili poljem usjeva. Učenici počnu putem trgati klasje. Farizeji rekoše Isusu: zašto čine ono što je subotom zabranjeno? Zakonom je zabranjeno skupljati usjev subotom. Ali Isus im odgovori: niste li nikada u pismu čitali o tomu što je učinio kralj David, kad su oni, njegovi pratioci, u nevolji ogladnjali? Ušao je u dom Božji, u to je doba veliki svećenik bio Abijatar, i jeo prineseni kruh koji je dopušteno jesti samo svećenicima, te ga je dao jesti i svojim pratiocima. Subota je stvorena radi čovjeka, a ne čovjek radi subote. Jer sin čovječi gospodar je i subote.